Srdačan pozdrav, dragi gledatelji. Danas ćemo u emisiji Čujte i počujte govoriti o duhovitim večerima koji se u Zagrebačkoj župi Svetoga Antuna Padovanskoga na Svetom Duhu održavaju svakoga četvrtka. Kako bi se mladi što bolje pripremili za proslavu najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa, fra Stjepan Brčina organizirao predavanje na temu 7 glavnih grijeha. Mi smo posjetili prvo predavanje kad je se govorilo o oholosti, pa pogledajte prilog, saznajte o čemu se radi. Ukoliko ste mladi i živite u Zagrebu, onda ste sigurno čuli za duhovite večeri, koje na Svetom Duhu svakog četvrtka organizira fra Stjepan Brčina i evangelizacijska zajednica Svetog Maksimilijana Kolbea. 7 glavnih grijeha, tema je o kojoj će brojni mladi koji se ovdje okupe slušati sve do Uskrsa. Ovaj ciklus predavanja o grijesima završava pred veliki tjedan i mislim da je to jedna dobra, idealna priprema za Uskrs, a htjeli smo upravo to jer mnogi će sada razmišljati što će napraviti u korizmi, hoće li se odreći neki slatkiša, hoće li izlaziti, hoće li ovo, hoće li ono, a mislim da smrt naše duše je upravo grijeh i ono najbolja priprema koja može biti odricanje jeste odricanje od grijeha. O oholosti je govorio Marin Periš, poznatiji iz Laudatove humoristične emisije Božanstvena komedija. Istaknuo je kako je oholost jedna neuredna ljubav prema sebi, koja u konačnici vodi prema tome da niječemo sam grijeh. Fra Stjepan Brčina je prepoznao u meni izvanrednog sugovornika na temu oholosti. Ja mu zahvaljujem na tome zato što mi je dao priliku da evo, pripremajući se za ovu temu, zapravo radim na svojoj poniznosti, da otkrijem još i više na kojim sam, gdje sam ohol. Mi oholost vrlo često vidimo u drugima, puno prije nego u sebi. U sebi rijetko vidimo. I čovjek će nekad reći, pa dobro, imam problema s hranom, imam problema s ovim, ali vrlo rijetko će reći, obražen sam, imam problema s ohološću. Svaki put kad zaboravim, kad idem svojim snagama, premda sam ja i katolik i vjernik, ali kad idem svojim snagama bez Boga, to je isto oholost. Svaki put kad čak nastojim pokazati svoju pravednost pred drugim, kako sam dobar, veliki vjernik, i onda osuđujem lako, evo, i to je oholost. Ono što su mladi čuli na ovom susretu svakako će im pomoći da i sami vide je li oholost u nekom području njihova života i njih zahvatila. Duhovno-duhovite večeri dobro su posjećene. Razlog tomu svakako su dobri predavači i zanimljive teme, ali i činjenica kako ovi ljudi svoju mladost žele provesti bliže Kristu. Svaki četvrtak je sve veći odaziv i čak poslije ove teme ljubav i zaljubljenost, kad smo mislili da i ne može biti više, evo, crkva je i dalje puna i to nam je stvarno veliki blagoslov. U samom imenu je taj naziv duhovite, mislim da ih prvenstveno to privlači, da nije nešto uobičajeno, nije nešto svakidašnje, nego tu radimo pitanja o vjeri kroz duhovit način, gdje se fra Stjepan brine za nas i da nam ne bude na neki način dosadno, nego da na potpuno nov način proživljavam tu svoju vjeru, da upoznamo Boga, da mu dođemo što bliže. Uz predavanja, sastavni dio ovih večeri su i molitva, klanjanje i pjesma. A ukoliko propustite neki od susreta, sve se može naći na YouTube kanalu pod nazivom Budi frajer. Evo, mi smo natrag u studiju, vidjeli ste prilog. S nama u studiju gostuje fra Stjepan Brčina. Fra Stjepane, dobrodošli. Hvala vam se, Marija, lijep pozdrav svim gledateljima Laudato televizije i hvala na pozivu i tu sam. Duhovno-duhovite večeri. Kada i kako je to sve skupa krenulo? Dakle, duhovno-duhovite večeri su nastale prošle godine kada sam došao tu u Zagreb. Razmišljao sam onako što krenuti, kako krenuti sa mladima. Već sam bio u nekome razmišljanju, o nekim susretima. I naravno, nisam uopće ni razmišljao o pozivu, jer prije toga sam održavao jedne pučke misije, a moj stil propovjedanja i susreta s ljudima je uvijek naravno i duhovan i duhovit. Ponekada ispričam neku šalu i neki vici, ali znam biti ozbiljan, da neko ne bi mislio da se samo šalim. I onda taj župnik gdje sam održavao te pučke misije rekao mi, Stjepane, ti sigurno sad kad počneš raditi sa tim mladim da će se te večeri zvati duhovno-duhovite. Dakle, evo, naslov i naziv tih večeri nisam zapravo dao ja, nego jedan drugi župnik koji je zapravo, evo, prosudio ono kako radim i moj stil, pa onda rekao, i onda sam poslije se sjetio toga, pa gledaj, zašto ne bismo nazvali duhovno-duhovite večeri, da ima malo drugačije u smisao. Ja znam da su na duhovno-duhovitim večeri dobre i teme, dobri predavači. Od samog početka.
Pa istina, evo, mi gledamo da pratimo nekako liturgijsko vrijeme, da pozovemo predavače, pogotovo one koji su više u radu sa mladima, bliže mladima. Tu su i različita svjedočanstva, različite ljude. Nekada i ne zovemo nikoga, tu je Isus koji uvijek čeka da zapravo, ja uvijek volim reći, evo, da i predavači mogu biti dobri i ne moraju. Tema može biti zanimljiva i ne mora. Ono što snaga naših susjeta nije ni fra Stjepan, niti predavači, to odmah u startu želim reći, to je Isus Krist u presvetom oltarskom sakramentu i zbog toga se najviše tamo mladi vraća, dolazi i traži snagu. A baš sam mislio pitaš što je u biti, ko je krivac što vidjeli smo u prilogu ovoliki broj mladih dođe, je li to ovo duhovno ili duhovito? Pa mislim da su jedno i drugo. Jer današnji čovjek, pogotovo i mladi, zapravo dolaze po odgovore, dolaze zabrinuti, umorni, a sjetimo se samo ono što Isus kaže u Evanđelju. Svi koji ste umorni, opterećeni, dođite k meni, ja ću vas odmoriti. Dakle, mi danas u svijetu, u društvu imamo toliko događanja, toliko kulturnih manifestacija, gdje bi ti mladi mogli biti bilo gdje drugo. Oni da ne osjećaju jednu tu duhovnu dimenziju, pa i humor mogu oni naći vani, mogu naći zabavljače i sve ostalo. Ali da ne osjećaju tu jednu duhovnu dimenziju i odmor kada dođu pred Isusa, ja vjerujem da se niti ne bi se okupljali, niti bili ustrajno dolazili već evo duži period. To sam baš i spomenuo u prilogu, kad vidimo ovoliki broj mladih ljudi koji se okupljaju. To je jedan znak dakle, da oni ne traže sreću na nekim krivim mjestima, nego da u biti znaju gdje se treba potražiti istinski smisao, znaju kako živjeti svoju mladost. Istina, ili su već pogriješili pa sad traže na pravom mjestu. Ili su je prvo tražili na krivom mjestu, jer moram reći to i zato mi je drago zbog tih duhovno-duhovitih večeri koje je jedan susjet otvorenog tipa za sve. Dakle, tu mi je drago što počinju dolaziti ljude koji su mladi ljudi koji su bili daleko od Boga. Ljudi koji tek kroz te susete počinju dolaziti do nekog iskustva Boga, upoznavati kršćansku vjeru. No, normalno da ima i onih koji su odmah od početka tu, ali drago mi je što te duhovno-duhovite večeri imaju jedan evangelizacijski karakter. I uvijek sam Bogu zahvalan kada čujem da im je to od koristi. Da, recimo, jedan put se sjećam jedne studentice koja je bila u Zagrebu studirala. Normalno ja ne mogu zapamtiti sve koje dolaze. Onda mi je poslala poruku nakon nekoliko mjeseci svog studija u Zagrebu. Vratila je se u svoj rodni grad i onda mi je napisala jednu veliku, veliku poruku zapravo što su njoj značile te duhovno-duhovite večeri. I ponekada imam osjećaj da puno više to znači studentima sa strane iz drugih gradova koji dođu kao da su malo žedni, kao da traže nešto drugačije. E, to me baš zanima. Je li Zagreb tu možda prednjači? Je li po drugim gradovima imamo neke duhovno-duhovite večeri? Pa vjerujem da se svi trude, svi traže neki model. Evo gledajte, u Zagrebu mi možemo reći da ima tog sadržaja, ali opet koliko mi znamo reći isticati taj Zagreb sa sadržajem duhovnim za mlade i nije dovoljno još uvijek. Da, gledajte, mi ako hoćemo realno gledati, to je studentski grad, koliko studenata ima, koliko mladi ima, pa mi nismo zahvatili ni par tisuća mladih. Da, dakle, a često se znamo udarati u prse, hvaliti, isticati Zagreb kao neki primjer duhovnog sadržaja. Je, ovdje ima par grupa, par zajednica mladih ili župa koje zaista dobro rade, pokušava se na sve moguće načine i sigurno ima puno više sadržaja nego u nekim manjim mjestima, jer nekako svi traže različit neki svoj originalni način. Pa onda je to dobro. Recimo, nekome paše duhovno-duhovite, nekome paše ovaj stil, nekome paše onaj i imaš izbor, pa će se čovjek nekako naći. U manjim sredinama imaš možda jednu stvar, dvije ponuđene i onda je tu evo možda malo ta razlika. Ali vjerujem da se svi i svugdje trude. Pa da, dobro, ali rekao bih da to polako raste. Ne znam, imam duhovne koncerte, Progledaj srce moram napomenuti. Moram spomenuti Antunovski hod mladih, ove godine će biti drugi put zaredom. Dakle, imamo prostora, imamo želje, ali i napredujemo polako. Istina, da. Istina, to se vidi. I ono što je najljepše možda što mi svi moramo voditi računa i što ja osobno ističem i govorim, te mlade ljude nakon takvih stvari usmjeravati na sakramente. To je temelj, to je sigurnost i to je snaga. I to mi je najljepše. To mi je najljepše njih kroz sve ovo. Dakle, ja barem osobno kao evangelizator koji radi s mladima i formiram druge da budu evangelizatori. Znači, otvoreni smo za koristiti sve moguće metode da mladom čovjeku približimo Boga. Ali znamo kamo ga vodimo. Vodimo ga prema sakramentima. Dakle, da ne ostanemo na površini. Znate, nekada, kada možda i gledatelji su sada gledali vaš ovaj prilog, možda su vidjeli mlade ljude tamo koji plešu, pjevaju ili nešto. Ma to je samo sredstvo otvaranja prema Bogu, da ih rasteretimo, da bi kada dođu pred Isusa bili otvorena srca. Dakle, nekada, evo, nažalost se desi da mogu i ostati možda i na površini.
Znači da se živi samo od emocija. Vjera nisu emocije. Vjera je puno više, vjera je jedna dubina, vjera je jedno osobno iskustvo s Bogom koje se živi. Prigriliš Isusa, križ, ideš sa njim svaki dan. No, zato trebamo imati dobro duhovno vodstvo kao što ste vi da nas usmjeri, nas mlade. Imamo mlade koji su otvoreni, naravno idemo u dobrom smjeru. Istina. Moram spomenuti, ovdje spomenuli smo u prilogu evangelizacijsku zajednicu Svetoga Maksimilijana Kolbea. Vi ste tu isto tako njihovo duhovno vodstvo. Samo par rečenica o njima da znamo ko su. Dakle, kada sam krenio sa ovim susjetima, nisam znao u kojem smjeru će to ići i koliko brzo će se to razvijati. Dakle, mi smo krenuli sa nas 15-20 ljudi i onda je ta grupa počela rast. Dakle, morali smo staviti u neke okvire i normalno da je meni trebala pomoć. Trebali su mi oni koji glazbeno animiraju, trebali su mi oni koji će pripomoći organizirati dvoranu, trebali su mi oni koji će mi pomoći u molitvi, liturgiju pripremiti i tako. I onda sam shvatio da moram osnovati jedan uži tim ljudi s kojima ću ja surađivati. Ono što sam istaknuo je rekao, nisam htio nikakvu molitvenu zajednicu, dakle to nije molitvena, to je evangelizacijska zajednica po uzoru na našega subrata Franjevca, Svetoga Maksimilijana Kolbea, koji je itekako jedan veliki evangelizator bio. I baš potaknuti njegovim primjerom, rekli smo da ćemo taj uži tim ljudi, evo njih formirati za evangelizatore i njima je zapravo jedan od njihovih djelatnosti, ajmo reći, i prakse je četvrtak, gdje oni svako ima svoj određeni zadatak što radi i oni dakle evangeliziraju kako kroz duhovno duhovite večeri, tako kada idemo evangelizirati na ulicu, tako u pripremi Antunovskog hoda, tako animacijom u župi. Dakle, jednostavno samo služenje i evangelizacija. Dakle, riječ služenje je da pače i riječ ljubav, da neko ne bi mislio samo da je to iskorištavanje, jer ko ima ljubav, on ima i dar služenja. Privukuli možda malo i one starije. Ja sam vidio da ima gori starijih nekih lica. Ima starijih lica. To su lica koje ja duhovno pratim, koji mi tijekom tjedna ili dolaze na razgovor ili ostalo. I ljudi koji su u potrebi. Dakle, što ćemo mi, nekada se neke stvari i problemi ne mogu riješiti kad se nađemo ovako u četiri oka na razgovoru. Ponekada ljudi trebaju, znači kada traže Boga i odgovor, ja mogu savjetovati, mogu sve, ali ja njih moram, ono što govorim kao i mlade, dovesti do iskustva Boga. I onda mi je to prigoda gdje ja dopustim mlađim bračnim parovima ili ostalim da dođu, jer crkva je velika, zašto nikome ne smeta da i oni budu pred presvetim oltarskim sakramentom, jer potrebna im je snaga. A ja nemam vremena formirati nešto drugo samo posebno za njih i onda dopuštam i uvijek kažem crkva je otvorena za svih, dobrodošli. Da, idemo se još malo vratiti na ove duhovno-duhovite večere, odnosno kako one izgledaju. Imamo uklanjanje presvetom oltarskom sakramentu, molitva, pjesma, sveta misa, tome prethodi naravno. Tako je, u 19 sati uvijek počinjemo svetom misom, gdje lijep broj njih počinje dolaziti, koja je uvijek propovjedana, glazbeno animirana. I nakon svete mise, dakle, dolazi nam druga grupa, to su vokalno-instrumentalni sastav Amoroze, koji su zapravo naš slavljenički tim na tom susretu. I u 8 sati krećemo jednom molitvom Blaženoj Djevici Mariji, to je naša zaštitnička molitva. Svi skupa je izmolimo, imamo par pjesama ili slavljeničkih, animacijskih i iza toga predavač koji ima tu određenu temu. Znači, on završi svoje izlaganje i onda mu se može dati vrijeme da mladi postavljaju pitanja neka. Nakon toga slijedi klanjanje. U klanjanju provedemo neko vrijeme kroz koje vodimo mlade. Tu želim istaknuti poveznicu predavanja i klanjanja. Znači, što se događa? Događa se da, recimo, ako smo danas slušali temu oholost, onda kroz klanjanje pokušavam mlade provesti da zaista, evo, da molimo Gospodina da nas oslobodi oholosti, da nam udijeli dar milosti i poniznosti i tako. Znači, da ono što slušamo, što to poslije da. Molimo, da iskusimo. Dakle, to sam htio reći, da pokušavamo iskusiti onda poslije na tom području o kojem smo i slušali. I nakon toga, naravno, evo sada naravno nećemo jer smo išli u korizmu, uvijek naše susete završavamo druženjem u dvorani gdje naši mladi evangelizatori pripreme malo grickalice, neko piće, pa čak su tu i mladi koji animiraju sa gitarom, harmonikom, kako kada, nekad je neko ima rođendan pa je to malo se onako zabavi, zapjeva, ali reći ću samo da je i to jako potrebno. Ja sam tih mladih jako puno sreo u crkvi koji su individualci. I recimo, za vrijeme susreta i molitve oni se ne mogu upoznati. Nekako sami dođu, sami odu kući. Ja pokušavam upravo kroz to druženje još poslije da se oni poveže, da se upoznaju, jer onda pomažu jedni drugima tako. Kako duhovno, ali tako i na faksu i u traženju posla i stana i svega. Da, da, da. Pa onda upravo forsiram malo poslije i to druženje. Da, ko zna, možda se nekad izrodi neki brak.
Pa je, već ima i brak, već imamo dvije zaruke i tako polako se to... one bivši ciklus tema o ljubavi i zaljubljenosti pomalo urađa. Plodovi su tu, Bogu hvala. Da, to je samo potvrda da ste na dobrom putu. Sad smo izabrali temu 7 glavnih grijeha. Zapravo, kada smo prešli sa ove teme ljubavi i zaljubljenost na grijeh, primijetio sam u crkvi da je možda čak i veće zanimanje i to mi je drago, jer danas je grijeh jako relativiziran. A znamo da je grijeh rak duše. I ako mladi ne znaju zapravo kako đavo djeluje preko grijeha, ako nisu upoznati dinamikom kako đavo djeluje i kako nas zapravo grijeh udaljava i iskrivljuje nam sliku Boga, mi smo dužni da ih upozorimo, da im reknemo istinu. Dakle, znam da danas nije ta tema popularna, ali mi ćemo lagati sve ako im o tome ne govorimo. Dakle, ovo im je tema i savjetujem svima mladima koji do sad već još nisu bili. Jer zašto? Pravio sam anketu. Pitao sam njih dok smo obrađivali temu drugu. Ko je od vas odslušao ovih 7 grijeha ponaosobno, znači razlomljeno, jedan grijeh? Samo su 3 osobe od možda 200-tinjak diglo ruku da su čuli. Dakle, mi apsolutno ne poznajemo našeg neprijatelja. Dakle, možemo reći to je ona nedovoljna educiranost. Mi ne poznajemo našeg neprijatelja. Da. Dakle, mi smo došli u tu fazu da mi mislimo da nemamo grijeha. A u Svetom pismu kaže svi su zaista sagriješili, potrebna im je slava Božja. Psalmista kaže, evo grešan sam već rođen, u grijehu me začuje majka moja i tako dalje i tako dalje. Dakle, upravo je snaga grijeha jako jaka. Jer zašto? Čini ono što je činio i prvim ljudima. Prvo nam iskrivljuje sliku Boga. Pogledajte danas kako mladi koji ne idu u crkvu, kako doživljavaju Boga. Najčešće ga doživljaju kod suca, kod nekoga koji sjedi na oblaku i da čeka da mi zgriješimo nešto, da zagrmi ozgor, da baci koju munju na nas, da nas uništi. Da nas je ostavio. Totalno jednu drugu sliku Boga imaju. Kad ja njima pričam o slici Boga koji je ljubav, koji je milosrđe, koji je kao milosrdni otac čeka te raširenih ruku da ti oprosti, da te zagrli, onda vidiš njihov izraz lica drugačiji. Ali zapravo, ko nam to radi? Radi nam đavo preko grijeha da nam iskrivi sliku Boga. Jer Adam i Eva kad su zgriješili, bježali su od Boga. Što i mi radimo? Kada smo u grijehu, što radimo? Povlačimo se od Boga, mislimo da mi nismo dostojni, zapravo griješimo jer Isus kaže da sam došao zbog bolesni, ne zbog zdravih. Dobro, gdje ste onda vidjeli da mladi, rekao bih, najviše griješe, odnosno gdje smo onako najviše možda zastranili? Mislimo da je, da nešto nije grijeh, a ono što u biti jeste grijeh. Pa ja bih rekao, možda znam na koji svi misle grijeh da ću odgovoriti, ali nije možda taj po drugi, reći ću koji. Prvi je oholost, definitivno, jer to je grijeh i majka svih drugih grijeha. Tu se uđe suptilni je to grijeh, jer mnogi ne primjećuju kad su oholi. Znači, svi ćemo mi reći, ne znam, joj, nisam umjeren u jelu i piću. Pa ne znam, reći ću za neki drugi grijeh, znaš, zavidan sam, jer bio sam srdit. Jesi li čuo kad koga da kaže za sebe, joj, znaš, ohol sam? Jer to je toliko nam je teško skužiti zapravo kod sebe taj grijeh svima nama. A iz njega se, pa čak pazite, oni koji su u crkvi, često recimo znamo biti ko farizeji, udaramo se u prsa, pravimo se bolje od drugih. Nije li to oholost? Nije li oholost doći u ispovjedaoncu i reći pa nisam ništa sagriješio, falit se samo dobrim djelima? Imate li takve slučajeve? Itekako. Ja to grmim stalno, o tome govorim, objašnjavam ljudima. Pa što si onda došao u ispovjedaoncu? Za ništa se ne može dati odrešenje. Imenuj barem jedan grijeh. Kaže, ali pater, nemam. Onda niste napravili ozbiljnu ispit savjesti. Ali Bogu hvala da postoji takvi sveci, samo ako su sveci. Ja sumnjam, ali kažemo, krenemo od sebe. Kad napravim ispis savjesti na kraju dana, vidim ko svećenik, šta se bi imao ispovjed samo nakon jednog dana. A kamoli nakon tjedan, mjesec ili poneki nakon 25 godina, 15. Jer zapravo kažem, evo, tu je možda najjačija oholost. Zato što kažem, prekriva onako sve drugo. Ono. A iz toga onda kad si ohol, izlaze drugi. Da. Evo, kako ćemo odgovoriti na to? Dakle, evo, spomenuli ste, imamo ispis savjesti, imamo ova predavanja, tu se može isto saznati. Kako još odgovoriti na grijehe da čovjek spozna i da krene onim putem ljubavi, putem milosrđa? Znači, prva stvar je da treba doći pred Isusa i biti ono što jesi. Dakle, Bog nikoga ne osuđuje. Da mladima kažem i poručim evo iz ovog mjesta. Bog mrzi grijeh, a ne grešnike. I to je prva stvar. Znači, mi možemo izvana glumiti drugima. I to često i radimo. I u Evanđelju kaže, izvana izgledate kao objeljeli grobovi, a iznutra ste smrad. To je snaga grijeha, nažalost. Ali najljepše je stati pred Isusa, takav kakav jesam, sa svim mojim slabostima i grijesima. Znači, Gospodin mi ne može nešto oduzeti, ne može mi uzeti moju slabost ili grijeh ako se ja ne želim toga odreći. Ako ja glumim pred njim,
a to svako od nas zna. Znači, prva stvar je stati pred Isusa i biti iskren, upoznati sebe. Znači, realno, nekada to boli, nekada to istina o samome sebi, gle, primijetiš, gle, pa ohol sam, pa primijetim, pa zavidan sam, pa sam ovaj, grije, pa onaj, ali okej, ono što te boli, jedino to možeš i ozdraviti, jer znaš što je. Dakle, zato kažem, prva slika je razbiti o sebi idealnu sliku. Stati pred Isusa onakav kakav jesam, evo me, kao glina u tvojim rukama. Ti čini od mene remek djela. Ja sam taj kakav jesam. E sad puštam tebi da se ti proslaviš i da me ti oblikuješ i da ti oduzimaš od mene. A dokle god mi glumimo pred Bogom, opet smo u oholosti. Da, opet je nemoguće glumiti pred Bogom. Bog poznaje možemo, naše srce. Proniče nas i poznaje. Da. Samo kaj mi to često mislimo da možemo. I tu dolazi onda ono pitanje kada mene mladi često postavljaju pitanje. Aha, okej, ti kaže da je Bog ljubav, da je On živ, da je On prisutan, zašto ga ja ne osjećam? Znači, mi imamo masu mladih, pa i vjernika u crkvi. Tradicionalno, redovito ponavljaju, odlaze na nedjeljne mise i sve ostalo, a kad ga pitaš o blagoslovu u njegovom životu, o prisutnosti Boga, kako ga on vidi, kako doživljava Boga, kad je zadnji put doživio intervenciju Boga u svom srcu, u svojoj obitelji, na poslu, kaže, pater, ali ja njega ne osjećam. Ali može jednostavno da ti ne znaju. A nije to. Pa grijeh. Znači, Sveto pismo kaže, sam Isus je rekao, tamo gdje obiluje grijeh, tamo nema blago, tamo neće biti Bog. Što kažu blaženstva? Ko će Boga gledati? Oni čuje su čista srca. A to kad kaže čista srca, to su duhovne oči. Znači, sad zamisli, sad ja i ti ovdje sjedimo. I da pada kiša. I da imamo kišobran, ja i ti. Padala bi svudi oko nas ovdje. Ali ja bi ti ostali suhi. Jel to znači da ne pada kiša? Kiša pada i dalje, samo što smo se ja i ti zaštitili. Znači, svaki puta kada u mom srcu obiluje grijeh, znači, nije da je mene Bog prestao ljubiti, on mene i dalje ljubi, da pače još više me ljubi i sipa kišu milosti na mene i ljubavi, ali ja ne osjećam. I zato je potrebno stati pred Boga, isprazniti, očistiti srce od svih grijeha, svega, istresti onako, odreći se. A znate, ima i to problem, sad širimo emisiju. Nema veze, slobodno. Ima ljudi, ima mladih, a ima i starijih ljudi koji ispovjede, ali se ne žele odreći grijeha. Znači, jedna je stvar reći nešto sam sagriješio. Jedna je reći doći i odreći se nekog grijeha. Imenovat ga imenom i odreći ga se. I sad zamisli tako kad bi mi tako čistili srce redovito. Kako je to super, čovječe. I onda počinješ doživljavati milost. I onda vidiš kako mnogi vole reći taj izraz Bog je živ. Odjednom počneš primjećivati radost, mir u srcu, osluškivanju u molitvi Boga. I evo zašto je toliko bitno govoriti. Ja to mogu pričati satima. Da, ali zato je bitan i iskren sakrament. Zato govorim, jer ne trebamo glumiti. Jer, pa sad zamisli da dobiješ ovaj virus, koronavirus. Jel bi ti to krio od drugih ili bi otišao odmah u prvu ambulantu zatražio pomoć? Pametnije bi bilo pomoć tražiti. Pa, da. I zato kažem, trebamo znati da nas mladi isto to često misle. I mnogi ljudi. Znači, da, i opet ću reći ovako javno. Nas svećenika ništa ne može iznenaditi. Nijedan vaš grijeh. Niti je nama do slušanja vaših grijeha u smislu da mi jedva čekamo ili ćemo se sablazniti s onim što ćete vi reći. Da, mi kao smo, da ništa prije niste mi smo čuli, instrument da. U Božjim rukama. Dakle, mi nismo privatnici. Sakrament nije moj. Ja nemam pravo nikoga prosuđivati niti suditi. Ja sam tamo u ime Isusa Krista da odrešujem grešnika. Razumijete što hoću reći? Čime mnogi upadnu u napast? Pa neću i šta će onaj svećenik reći? Šta će on misliti o mene? Pa pusti svećenika. Svećenik je čovjek koji iti. U tom momentu ga gledaj da je to sakrament, da je to Isus koji tebe čeka tamo u ulozi I ovdje samo moram svećenik. Napomenuti da je svećenik taj koji daje oproštenje od grijeha, odnosno sam Bog preko svećenika. Ne postoji drugi način ispovjediti se sam, bez svećenika to ne ide. To je još jedna velika, velika zabluda koja dolazi iz Europe, koja pomalo zahvaća i Hrvatsku, jer to mi je super, ja imam puno rodbinu u inostranstvu i onda oni kad dođu, onda meni kažu, znaš, mi se više tamo ne ispovijedamo. I ja to znam. I onda se onda počnu faliti kao da je to nešto moderno. I onda kad im objašnjavam i kad im počnem govoriti snagu grijeha i kad im počnem govoriti, onda vidiš samo kako im se izraz lica mijenja. Jer svi mi znamo, mi možemo sebi reći, gle, mogu se ja malo pokajati ovako, mogu se, pa i oni koji kažu kod kuće, pa ne moram ja ići u crkvu, ja ću se malo pomoliti, ja imam svoj ritual, pa zašto bi ja morao ići na misu? Opet se vraćam na ono što educira mlade, sakramenti. Ima li igdje u Svetom pismu da piše, eto, ovi koji dođu, malo pomole se, upale svijeću Svetome Anti ili bilo kome drugome, navrate u crku, ponekad imat će život vječni. Ja nisam nigdje našao u Svetom pismu, ali sam našao izričito da Isus kaže, tko jede i pije tijelo i krv moju, imat će život vječni. Dakle, nemojmo padati u različite zablude kako bi relativizirali grijeh.
Dobro. Još prije nego što nešto kažemo, odnosno najavimo same teme, moramo reći da u korizmi smo. Svi se odriču čokolade, kave, slatkoga, slanoga, nebitno, ali smisao je odreći se grijeha. Tako je. Tako je, ja isto to govorim. Smisao odreći se grijeha. Smisao je pojačati molitvu. Poslanici Jakovljeva kaže, približite se Bog, Bog će se približiti k vama. Dakle, smisao je pronaći Boga. I to je to. Mi, naravno, da ne bi pogrešno gledatelji razumijeli, mi se odričemo hrane i pića jer da slabimo naše fizičko tijelo kako bi duh došao do izražaja. I to nam je potrebno, pogotovo kada nas možda zaskaču strasti, kada nas različiti nagoni. To su sredstva, ajmo reći, posvećenja, sredstva da možeš kontrolirati svoje tijelo. Ali međutim, i post i odricanje imaju samo jednu ulogu. Ulogu da ojačaju duh i da raspolože naše srce za otvorenost Bogu. Dakle, čovjek kada je nekako fizički slab, onda je duh jači i onda je tu ona potencijalna milost otvorenijega srca gdje ti možeš pojačati jaču molitvu i sve da bi se sreo sa živim Bogom. Dobro, rekli smo, oholost je bila, bili smo mi gore, posjetili smo, naš Marin Periš je imao predavanje, o škrtosti ste isto govorili, da. Sljedeće teme, sljedeći predavači. Pa tu su evo različite predavači, različite teme, gledajući opet da prilagodim mladim, tu je jedna časna sestra, sestra Danijela, jer evo imali smo već iskustva kada časne predaju, onda tu se cure odmah bolje osjećaju, više se razumiju. Sljedeće mogu samo reći da je malo došlo da izmjene, sve će teme biti, ali sljedeća tema će biti neumjerenost u jelu i piću, a to je naš fra Filip Musa koji je bolnički kapelan i koji je jedna zaista osoba koja jako je umjeren u jelu i piću i u govori u svemu. Moram biti malo iskren i priznati ovako javno da sam i tražio nekakvi predavače koje dobro barataju tom temom. Tako da siguran sam da će svaka od ovih tema biti od koristi mladima i dobro je, opet ću pozvati mlade, dobro je ne birati predavače. Pomalo mi to ide na živce, sad ću biti iskren. Znači, šta mi idemo? Idemo mi zbog predavača u neku crkvu, na neke tribine ili nešto. Naravno, oni nama mogu biti potice. Ja se opet vraćam na sakramente. Opet se vraćam na Isusa i na molitvu. Ovi predavači su tamo da potaknu te mlade ljude za određene teme i za grijeh da imaju što razmišljati. Ali, ići od tribine do tribine i birati samo predavače, primati kalendar, križat ko što nudi, dakle, to je opet znak da nismo duboko uronuli u duhovnost. Da smo opet nešto samo tražimo, nešto na površini. Pa evo, ne bi nikoga posebno isticao, svi su dobri i stvarno sam jednu stvar, mogu im samo zahvaliti s ovoga mjesta, što vidim jednu, primijetim, svi se jako dobro pripreme. I onda bi htjeli sve reći, pa im moram otimati mikrofon. A rekli ste da ste birali predavače s obzirom na ove grijehe tu. Vidim, vi ste izabrali ljenost, pa zbog čega to? Nije sam lijen. Ne, žalim se. Zapravo nisam sebe mislio ni staviti uopće, pa su me onda neki upozorili, rekli, pa nisi već dugo bio ni ti, a ljudi vole čuti i tebe, pa sam onda na kraju, ajde, sam rekao, na kraju ću staviti sebe. Nije izbog takve. Ne mogu reći da sam nešto vrijedan to, neću se hvaliti, bit ću skroman, ali nekako mislim da ću kao zadnji, evo, htio sam zaključiti taj ciklus i uvesti ih u novu temu. To je tjedan pred sam Uskrsinu, sigurno će mladi se, vjerujem sam, iskupit će se u velikom broju, žele čuti vas. Naravno, vi osim ovoga sigurno pripremate još dosta toga nakon korizme, nakon Uskrsa, tu je Antunovski hod mladih. Jesu li pripreme već u tijeku? Ja uvijek idem nekoliko koraka unaprijed, jesu. Mi se već pripremamo od 11. mjeseca evangelizacijski ples mladih koji će izvesti na trgu. To je jedna grupa mladih koji će izvesti jedan ples i oni vježbaju svake subote zajedno sa mnom i taj će se ples i vidjeti već u spotu najavnom za video koji će biti za hod. Jer ono što sam rekao, mi samo radosni kršćani mogu privući pozornost ili nekoga u crkvu. Dakle, to je kroz jedan radostan način ćemo prikazati. I mi smo to već testirali malo za Valentinovo, odplesali smo jedan dio, ekipa je bila jako oduševljena, ali vidio sam i na društvenim mrežama da je se šeralo i dijelio taj video. Vjerojatno im je možda malo i zanimljivo što neki fratar pleše sa mladima. Pa možda to nisu u Hrvatskoj naučili vidjeti, ali sam ja rekao za mlade ako treba biti i klaun. S tim da molitveno se pripremamo, a ono što mogu najaviti je upravo iza ciklusa ovoga predavanja ostaje nam još 4 ili 5 četvrtaka koji su do Antunovskog hoda. To će biti opet jedno iznenađenje, jedan ciklus, ali ne predavanja. Biće jedan ciklus svjedočanstava koji su ljudi
iskusili po zagovoru i molitvi svetog Antuna Padovanskog. I tih nekoliko susreta zadnjih ćemo se molitveno, animacijski i kako god pripremati sve prema Antunovskom hodu. Sve ono što se propusti vidjeti doći na Svetom Duhu može se naći na YouTube kanalu, na Instagram profilu Budi frajer, je li tako? Tako, Budi frajer. Hashtag Budi frajer. Dakle, neka ne zaboravi upisati onaj ljestvice. Hashtag Budi fra veliko frajer. Naravno, fra Stjepane, puno hvala na gostovanju. Još jedan put u emisiji Čujte i počujte, a vidjet ćemo se sigurno opet. Hvala tebi, Josipe, na pozivu i hvala svim gledateljima Laudato televizije. Rekao sam, odnosno često obećajem kako ću doći na Sveti Duh. Nisam još došao, ali evo, ovo je jedan moj mali doprinos kako bi dao da to još malo bolje živne, još više zaživi. Hvala puno. Hvala, brate. Hvala vama, dragi gledatelji. Evo, dođite na Sveti Duh, na duhovno-duhovite večeri. Odrecite se grijeha, idite na svetu ispovijed, pripremite se što bolje, otvorite svoje srce za proslavu Uskrsa. Do našeg sljedećeg susreta, srdačan pozdrav.